Spavača soba služi samo spavanju, pa na njoj možete uštedjeti koji kvadrat. Česti je savjet kod projektiranja malih prostora. Međutim, ako u sobi samo spavate, gdje onda spremate odjeću? Nemate li previše mjesta u širini, odite onda u visinu. Za to je idealno rješenje most. Sa svake strane kreveta po jedan jednokrilni ormar, a sve ostale stvari spremate iznad kreveta. Na mostu možete kombinirati zatvorene ormariće i otvorene police i tako postići određenu dinamiku. Ono što je zanimljivo kod ovih mostova je da ih ne morate nužno naručivati u obliku u kojem su oni prezentirani. Svaki od njih može se slagati prema potrebama, odnosno količini kvadrata kojima raspolažete, u kombinaciji s količinom odjeće koju trebate pohraniti. U ovoj spavačoj sobi je, uz prostor iznad kreveta, iskorišteni cijeli zid sa strane, tako da se i najveći ljubitelji mode i velike količine odjeće ne mogu požaliti da u njoj nema dovoljno spremišnog prostora. A tu je i ogledalo na jednim ormarskim vratima. Mnogi će reći da im spavanje ispod mosta nije ugodno, međutim nema straha, mostovi su čvrsti i nema opasnosti od njihova pada. Ali ako je strah neizlječiv, uvijek možete krevet povući tako da se ne nalazi ispod mosta, a onda taj prostor iskoristiti za još jedan sanduk. Ovo je genijalan primjer mjesta gdje možete, primjerice, spremiti posteljinu. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.